Na početku pozivam sve građane da 4. rujna ove godine izađu na kotarske izbore i da na takav način se i oni uključe u život i rad grada, jer su kotarski izbori jako važni izbori kroz koje se građani aktiviraju i počinju sudjelovanje u društvenim procesima u gradu Splitu. Mi se danas ovdje nalazimo ispred škole Pazdigrad koja predstavlja simbol stranke Centar, kako je započela naša politička priča stranke Centar, i to smo počeli 2008. godine aktivizmom u Kotaru, zatim sudjelovanje u kotarskim izborima i na takav način u biti se pokazuje koliko su ovi izbori važni za život grada Splita. Stranka Centar izlazi na izbore u 17 Kotareva, u nekim Kotarevima još podržavamo neovisne liste, ali kotarski izbori nisu dokazivanje jakosti stranačkih baza, nego aktiviranje i motiviranje građana da sudjeluju u životu grada, i mi zaista pozivamo sve ljude da se uključe, ne samo ovi koji su se uključili kandidiranje na listama, nego da se i građani uključe izlaskom na izbore i aktivnošću u svom Kotaru. Ja sam Romana Ban i nositeljica sam liste stranke Centar za Kotar Lučac Manuš. Ovo je prvi put da na neki način ulazim u politiku, ovo je moj prvi dodir s politikom. Nikad nisam bila članica neke političke stranke, nisam to ni sada. Politika mi je uvijek zvučala nekako grubo i neprivlačno i vjerujem da je tako zapravo u većini običnih ljudi poput mene. Međutim, shvatila sam da promjene se ne mogu dogoditi same od sebe, ne mogu se dogoditi preko noći ni bez djelovanja. Ako želimo da nešto bude drugačije, onda moramo nešto učiniti drugačije. Zato sam se odlučila uključiti i svi mi zapravo smo se odlučili uključiti i na ovaj način pridonijeti pozitivnim promjenama koje želimo vidjeti u svojim Kotarevima.